Nalazimo se u Mecavama, malo mjesto pored Samobora, gdje se već 11. godinu održavaju likovne kolonije akvareli na skeli. Ovdje na Savi, koja premošćuje ovaj dio između Samobora i Zaprešića, naravno gdje će se drugi raditi akvareli, nego upravo ovdje na Savi sa Savskom vodom. S ove strane su se okupili samoborski likovni umjetnici, to su udruge likovnih umjetnika iz Samobora i likovni umjetnici Matice Hrvatske. Sa one druge strane Save, dakle sa lijeve strane, ne znači da su ljevičari, su udruga likovnih stvaraoca iz Zaprešića, koji koliko vidimo upravo ovoga, tamo se pripremaju i ovoga, stvaraju svoje radove. Nakon ove likovne kolonije koja se održava svake godine, prva nedjelja u 6. mjesecu, tako i ove godine, dakle 5. lipnja, održava se ovdje u Mecavama na Savi, na likovnoj koloniji, a u 6 sati poslije podne, u 18 sati, bit će na ovoj skeli koja nam upravo dolazi, bit će ovoga likovna izložba koja će se ovoga otvoriti u 18 sati na skeli ovdje na sredini Save. Gospodin akademski kipar, restaurator, konzervator Tibor Ivan Grujić. Pa evo, to je vaša prva likovna kolonija gdje kao predsjednik nastupate ovaj puta. Recite kako ste zadovoljni sa prijašnjim likovnim kolonijama i ovo kad ste sad postali predsjednik. Dobar dan, pa evo, ovo mi je negdje 7. kolonija, ako se ne varam. Vi ste me prvi put zapravo pozvali. Tu nešto sam bio sramežljiv, nisam zapravo htio slikati akvarele, samo me zanimalo izviditi teren. I onda sam se s vremenom dosta mi se počelo sviđati ovdje, dolazio sam svake godine, radio sam akvarele i tako, eto, igrom slučaja prošle godine sam preuzeo vodstvo od Irene. Irena Podvorec. Od Irene Podvorec, tako je. Kažem, ona je već 10 godina na čelu ulusa bila i njoj je već malo i dosta bilo zamor materijala. I evo, ja sam bio dosta odlučan pa sam to preuzeo i za sad sam jako zadovoljan, vrijeme je jako dobro za razliku od prošle godine kad je kiša padala, ljudi pomalo dolaze, još je relativno rano, znate ono, nedjelja je pa do 12 nema baš ljudi, ali super, mislim da će biti veliki odaziv, super je vrijeme, puno ljudi ovak sa strane dođu vidjeti kako se slika, šta se radi, dođu se družiti i tako. Koliko imamo do sada prijavljenih likovnih umjetnika sa samoborske strane? Pa trebalo bih negdje 25 doći, a sada kažemo visi da li će neki zapet putem ili kako bude bilo, možda ih dođe i više. Evo, ima dvoje ljudi tamo koje zapravo nisam očekivao pa su ipak došli, recimo. Dakle, kiparica Irena Škrinjar. Koliko je udruga likovnih stvaraoca iz Zaprešića, koliko ima članova? Pa ima recimo oko 400, tako nešto, ali ima negdje oko 1100 ljudi koji konstantno šalju svoje radove ili prate nas na Fejsu ili zanimaju se uglavnom za naše aktivnosti. Nadam se, nakon ove likovne kolonije, da li već imate predviđen termin u Zaprešiću kada će biti izložba? Pa koliko smo se dogovorili, ja mislim da smo mi u 12. mjesecu, a vi ste... A oni su sredine 11. Tako. Recite sa novim predsjednikom udruge likovnih umjetnika iz Samobora kako surađujete? Odlično, sve po špagi, pa Tibor je sudjelovao na kolonijama, tako da ima iskustvo. Znam da je to, ali sad je, ima novu funkciju, sad je predsjednik udruge. Za sad je sve ko i prije. A moram i drugu stranu pitati. Dakle, gospodin Grujić, kako vaše mišljenje? Pa evo to dobro, ja ne znam kak je prije bilo, ali za sad isto ide stvarno po špagici, tako da ja sam jako zadovoljan. Samoborski muzej i udruga likovnih umjetnika Samobora i udruga likovnih stvaralaca Zaprešića od 2007. godine organiziraju likovnu koloniju akvareli na skeli u malom mjestu Mecave između Samobora i Zaprešića prve nedjelje u lipnju. Specifičnost ove manifestacije je da domaćim i stranim umjetnicima nudi mogućnost slikanja u jedinstvenom prirodnom ambijentu obale rijeke Save, te da se rijeka i skela koristi da se po želji mijenja riječne obale. Međutim, osim estetskih,
društvenih i umjetničkih vrijednosti ove kulturne manifestacije, izvorno je likovnoj umjetnosti dodana velika simbolička vrijednost koja se odnosi na rijeku kao zajedničko mjesto druženja i suradnje. Od kada rijeka Sava predstavlja fokus ovog događanja, organizatori je ne doživljavaju kao točku razdvajanja, nego kao sastajalište koje povezuje ljude iz različitih evropskih gradova, regija i država. Osim toga, cilj izvornog projekta je povećati kulturnu suradnju između susjednih gradova Samobora i Zaprešića i Brežica, ali uz domaće umjetnike događaj je svake godine privlačio i okupljao brojne međunarodne umjetnike iz raznih europskih zemalja kao što su Slovenija, Bosna i Hercegovina, Austrija, Mađarska, Norveška, Švedska, Čile i ostale zemlje. Slikarstvo je uz muziku najuniverzalnija umjetnost koja sve to stoji jedno prema drugom u onom oslikavajućem unutarnjem odnosu koji postoji između jezika i svijeta. Umjetničko djelo formira jedan svijet, taj svijet nije nikada dani svakodnevni svijet, ali nije ni svijet fantazije i iluzije, jer ne sadrži ništa što ne egzistira, ono pojma mogućnosti čovjeka i stvari. Kao ispričani svijet, kao pričin, on je istinitiji od svakodnevnog svijeta, u njemu ljudi osjećaju i misle ono što obično potiskuju, zapostavljaju, razaznaju ono što ih čini tek što jesu i što bi trebali biti. S nama je Irena Podvorac, akademska kiparica, inače idejna začetnica zajedno sa Samoborskim muzejom i sa Irenom Škinjar iz Udruge likovnih stvaralaca iz Zaprešića, ove likovne kolonije koja je počela svoju aktivnost 2007. godine. Dakle, Irena Podvorac, kako to izgleda, sad rekapitulirati, nakon, ovo je 11. likovna kolonija, kako je izgledalo u početku, kako izgleda sada? Pa evo, ja mislim da je 2007. i 2017. ovoga jednaka likovna kolonija, s obzirom da je jednako ovoga vruće i sunčano vrijeme, tako da te prve 2007. godine smo se svi spekli, ovoga rešpečeni smo bili nakon više sati slikanja na suncu. I mislim da će ove godine biti otprilike jednako, tako da će ove godine biti akvareli suhi. Za razliku od nekih godina koje su bile jako kišne, vjetrovite, gdje su se ti akvareli morali još naknadno sušiti ovoga kod kuće, gdje su bili toliko vlažni s obzirom na vrijeme koje nas je okružilo. Vi ste bili predsjednica Udruge likovnih umjetnika iz Samobora i obično kad ste organizator imate najmanje vremena za slikanje. Znam da je bilo proteklih godina, nisam stigla napraviti ovo. E, sad Irena više nije predsjednica, nego je ovoga novi predsjednik Udruge likovnih umjetnika iz Samobora i sad vidim da se radovi idu jedni za drugim. Recite kako je to drugačije sad? Pa evo, ja sam sada oduševljena da nakon 10 godina što sam organizirala ovu likovnu koloniju sada mogu doći kasnije, ne biti prva ovoga na mjestu događaja i mogu se posvetiti slikanju, druženju i onako totalno neopterećena sa organizacijom, tako da sam oduševljena. Thank you.
gospodin Ivica Kiš, on je arhitekt po struci, ali inače je sudionik od prvog dana ove likovne kolonije, akvareli na skeli. Inače gospodin Kiš radi vinorele, to jest radi jedne godine sa Frankovkom, jedne godine sa Portugiscem, uglavnom sa crnim vinom. Recite, gdje vam je boca vina? Pa, boca vina se hladi, jer su mi ovaj put sam došao sa samoborske strane, ali su mi Zaprešćanci farbu osigurali. Tako da bom na samoborskoj strani slikao sa farbom koju su mi Zaprešćanci osigurali. Tu je flaša, hladi se. Ovo je 11. izložba likovne kolonije Akvareli na skeli, koja se održava već 11. godinu. Dakle, ovdje na sredini Save imamo izložbu radova likovnih umjetnika, udruge likovnih umjetnika Samobora i udruge likovnih stvaralaca iz Zaprešića. Naravno, tu je i prisutna Matica Hrvatska sa svojim sudionicima koji su učinili velike radove. Ja pretpostavljam da ove godine ima preko 46 likovnih umjetnika koji su učinili ovu izložbu ove godine na sredini Save, tako 46. Imaćeš priliku poslije govoriti. 47, ovaj Kovač. Dakle, organizator i idejni začetnik ove likovne kolonije je Samoborski muzej, udruga likovnih umjetnika iz Samobora i udruga likovnih stvaralaca iz Zaprešića. Hvala kad ste došli, bilo je jako lijepo. Ja ovo ne bi bacio najradije, ali kad već moram, a i moram reći da je izložba otvorena, izložba jest otvorena i ovo nije žrtveno janje, dakle to je ono što nas povezuje, a to je ta Sava.